Veliki broj vas ima često probleme sa onim začepljenim nosom, grlom, imate ono silno nakupljenu sluz i puno puta teško to uopće rješavate. Danas ću vam dati jednu najjednostavnijih verzija što postoji na svijetu, a biti će informacija kako sol pomaže ukloniti sluz iz vaših gornjih dišnih puteva i zašto se to zapravo događa. Ako platite današnju emisiju, pomoći vam značajno u prirodnom načinu liječenja i izbacivanja sluzi iz vašeg gornjeg dišnog sustava. Svi se povremeno susrećemo sa problemima sa sluzi u grlu, bilo da je riječ o začepljenom nosu, prehladi, infekcijama sinusa, upali grla ili sluzi koja dolazi iz ušiju. Danas ćemo se usredotočiti na vrlo jednostavan, ali učinkovit način kako se riješiti viška sluzi pomoću soli, koja je poznata po svojim antibakterijskim, antifugalnim i pročišćujućim svojstvima. Bilo da se radi o sinusima, ušima, tonzilama ili izravno iz grla, postoji niz prirodnih jednostavnih tretmana koje mogu pomoći. I često upravo imate te razne infekcije, bakterije, virusa, gljivica, sličnih tih mikroorganizama, a nećete vjerovati, vi kada stavite na to otopinu recimo vode i soli, vi ćete potpuno prirodno i sigurno početi uništavati same bakterije, viruse, gljivice koje vam uzrokuju svoje te probleme, pa na prirodan i siguran način ukloniti ovu vrstu poteškoće. Zašto sol djeluje na mikroorganizme? Sol je poznata po svojoj sposobnosti da ubrija mikroorganizme. Bakterije, gljivice, kvasci i plijesan ne mogu živjeti u visoko koncentriranim otopinama soli. Ovaj učinak soli djeluje na temelju osmotskog principa. Kada sol dospije na stanice tih mikroorganizama, stvara osmotsku neravnotežu između unutrašnjosti stanice i vanjskog okoliša, pri čemu voda izlazi iz stanice. To uzrokuje dehidraciju i smrt stanice. Kao što vidimo u primjerima konzerviranja hrane, sol je vrlo učinkovita u sprječavanju rasta bakterija i mikroba. Također se koristi u procesu fermentacije, primjerice izradi kiselog kupusa gdje sol stabilizira bakterije odgovorne za samu fermentaciju. Izgledam prirodan lijek koji imate sami kod kuće, a nikada ga niste koristili, što je velika šteta. Ono što možemo reći, kako sol pomaže razrediti samo sluz. Osim što djeluje kao prirodni antiseptik, sol također ima sposobnost razređivanja sluzi. To se postiže na sličan način kao kod mikroorganizama. Sol izvlači vodu iz sluzi, čineći je manje gustom i lakšom za izbacivanje. Ovaj dvostruki učinak ubijanja mikroba i razređivanja sluzi čini sol vrlo korisnim alatom u borbi protiv tih infekcija, dišnih puteva, infekcija sinusa i drugih povezanih sa viškom same sluzi, a nećete vjerovati. I kako možete koristiti samu sol za rješavanje ovih vrsta problema, izbacivanje sluzi, infekcija gornjih dišnih puteva. Najčešće ćemo čak ili pomalo piti otopinu vode i soli, ili ćemo grkljati sol i vodu i na taj način pomoći kod ove situacije. Zato ovo jako dobro zapamtite. Najjednostavniji i najjeftiniji način za korištenje soli u borbi protiv sluzi je otopiti je u vodi i piti ili koristiti za grkljanje. Osim toga, postoje druge tehnike koje možete koristiti za rješavanje problema sa sluzi iz različitih dijelova tijela, uključujući sinuse i uši. Prvo, otopina soli za grkljanje i pijenje. Sastojci jedna žličica morske soli. Najbolje je koristiti nerafiniranu morsku sol kao što je himalajska sol. I jedna čaša tople vode oko 200 ml. Upute u čašu tople vode stavite jednu žličicu morske soli. Dobro promiješajte dok se sol potpuno ne otopi. Otopljenu vodu pijte polako, kako bi otopina došla do svih dijelova usne, šupljine i grla. Ovaj proces pomaže ubijanju mikroba i razređivanju sluzi. Također možete koristiti ovu otopinu za grkljanje. Uzmete malo količinu otopine u usta, podignite je u grlo, grkljajte nekoliko sekundi, zatim ispljunite i budite sigurni da vi na ovaj način prirodno i sigurno rješavate ovu vrstu problematike. To je sol i voda i to može značajno pomoći. Međutim, ovu istu proceduru možete napraviti tako da dodate malo jabučnog octa, specijalno ako pronađete nešto što se naziva jabučni ocat sa majkom. I onda dodate malo soli, dodate opet istu količinu vode, dodate malo jabučnog octa unutra, promiješajte. Isto tako možete pomalo piti tijekom jednog dana, ali opet tako grkljati i izbacivati i vidjet ćete kako ćete na prirodan način u soli, jabučni ocet i vodu značajno pomoći situaciju sa ovim gornjim dišnim putevima. Ono što možemo reći, možete koristiti nazalnu irigaciju ili neti pot. Ako imate problema sa sinusima, najjednostavniji način rješavanja sluzi i sinusa je korištenje neti pota, uređena za nosnu irigaciju. Ovaj tretman uključuje upotrebu slane otopine koja se izlijeva kroz jednu nosnicu,
prolazi kroz nosne prolaze, izlazi kroz drugu nosnicu, čime se ispire sluz, alergene i mikrobe. Kako koristiti net i pot? Napravite otopit za soli koristeći pola žličice morske soli i čašu tople vode. Nagnite glavu na jednu stranu i pažljivo izlivajte otopinu u jednu nosnicu. Neka otopina prođe kroz sinuse, izađe na drugu nosnicu. To je ona situacija kada uzmete na jedan nos, ovdje vam curi voda, sama otopina, onda možete napraviti na drugu stranu. Onda sve lijepo izvučite, ispušate nos i izbacite svu tu sluz iz sinusa, grla i slično. I to specijalno koristite prije samoga spavanja i koristite ga nekoliko dana zaredom i na potpuno prirodan i siguran način čišćete sluz tako. Ovaj net i pot se kupuje u ljekarni, to možete bez problema kupiti, to je jedna mala posudica i možete ju konzumirati, super situacija. Imam još par informacija, biti će korištenje ovlaživača zraka. Upotreba ovlaživača zraka može pomoći kod problema sa suhim zrakom, koji može pogoršati stvaranje sluzi u respiratornom sustavu. Dodavanje slane otopine u ovlaživač možete stvoriti vlažnu slanu paru koja će pomoći u razređivanju sluzi. Dodatne preporuke: ako imate probleme sa čestom infekcijom uha i ako mi sluz dolazi iz ušiju, možete pokušati staviti nekoliko kapi otopine soli ili različenog jabučnog octa u uhu. Ova metoda također pomaže u razređivanju sluzi u ušima i eliminaciji mikroba koji uzrokuju same infekcije. To je jako bitno za reći. Mislim da veliki broj vas nije znao da ova super jednostavna kućna metoda može vam uveliko pomoći. To je samo jedan od ovih mojih savjeta koje radim svih ovih godina. Sol je izuzetno učinkovita u borbi protiv sluzi i mikroorganizama u vašem tijelu. Korištenjem prirodnih metoda poput stolnih otopina, grgljanja, nazalne irigacije i ovlaživača zraka možete uspješno smanjiti nakupljanje sluzi, osloboditi se infekcija i vratiti ravnotežu u vašem dišnom sustavu. Dodavanje prirodnih sastojaka poput jabučnog octa može dodatno pojačati učinak. Ove jednostavne metode ne zahtijevaju skoro ništa novaca ili jako malo novaca, a još jedan super prirodan siguran način poboljšavanja vašeg zdravlja. Vi ako znate išta o korištenju soli kod ove vrste situacije, molim vas da ispod video zapisa pišite, a ako ste slučajno primijetili da ovaj video zapis pomogao vama, bilo bi jako lijepo da vi pomognete nekome drugome. Pa ovaj video zapis podijelite sa vama dragim osobama putem interneta, Facebooka, Instagrama, putem YouTubea, putem društvenih mreža i proširite ove informacije o zdravlju što je većem broju osoba i na ovaj način ćemo pomoći većem broju osoba, što je naravno cilj svima nama, meni specijalno, ja se nadam i vama. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.